Glazbenici nisu sretni. Znam, no moram vježbati. O, ne žalim se. A bit će zabavno. Zabavno. Golema zvijer neće je dati bez borbe. Mislite li da je još živa? Kad nađem golemu zvijer, Roger, naći ću i Odette. Pa sve si pretražio, a ona se ipak ne vraća. Cijelo kraljevstvo to zna. Griješe. Odette je živa i ja ću je naći. Jesi spreman? Bez virenja. Životinje, na okup! Protestiram! Mi smo glazbenici! Sluge imaju slobodno, pa netko mora. Ali mi smo umjetnici! Mene varaš. Idemo, dečki. Bezopasne su. Mi smo orkestar, nipošto životinje, ovu maskaradu. Dajte meni spas! Ode dobar glas, kako poniženje. Dobio sam najviše! Ajde, dečki, samo živo! Živo! Želim da me prestrašite duboko u srce. Aj, ne ti, Vesli, a ti si zec za Boga. Strelci, spremni, pozor! Patka! Gdje? Dan za danom kraljevišam samo, vježba, vježba, vježba. Misli na nju i kako je bilo. Vježba, vježba, vježba. I samo treba vježbak, vježbak. O! 12 sekundi. Dan za danom kraljevišam samo, vježba, vježba, vježba. Misli na nju i kako je bilo, vježba, vježba, vježba. Da smo se predali, 3, da nismo stradali. 2, Vježba, vježba, 1. vježba. Vreme! Životinje na prebrojavanje. Vrlo dobro. Pogodili ste puno puta u sridu. Oprosti, molim te. Nije to za tebe. Tu imamo 2 boda, dakle 16 pogodaka, to je 32, 10 puta 7, 14 puta, 14 puta 3, ukupno je 298, sjajno, Derek. Da vidimo Bromlija. 0, 0, 0, ništica, dakle 0. I za kraj velika stotka, 100 poena. Bijeli zec. Mislim da je to 300. Sjajan pogodak. Zapiši 300 prema 298. Oprosti, Roger. Molim te lijepo, samo trenutak. Oprosti, Bromley. Sjajan si, Derek. Ti si najbolji. No, treba više. Hrabrost. Tu sam najjači. Dobro, onda zaigrajmo. Hvataj i pucaj. Hvataj i pucaj, zar ja? A ti jedini imaš hrabrosti. Jesi siguran da je sve u redu? Sjajno. Divno. Pretvrsto je. Oprosti. Spreman? Spreman. Spreman je. Upamti, gađaj u srce. Između ramena. Molim,
leži mirno. Neka Njemac. Molim, molim. Pola popola, dobar pogodak, Derek. Hrabar si, samo 1 centimetar niže i strijela bi... Ne gubi nadu, Odet. Gdje god bila, pronaći ću te.